prisutni na press konferenciji BOS-a, govorili ste i o vašim aktivnostima na nabavci senzora i o tome kako je sve to spriječeno i propalo, pa nam kažete nešto malo više. Pa evo dakle, danas smo prisustvovali press konferenciji koja je posebno važna i značajna za ljude oboljele od dijabetesa, a pogotovo kada se radi o našoj djeci. Mi imamo problem, dakle, da djeca ne mogu nabaviti, u stvari roditelji i sistem, ukupan zdravstveni sistem, ne može nabaviti senzore za mjerenje glukoze u krvi. Ja sam obavio nekoliko neformalnih sastanaka sa udruženjima djece oboljeli od dijabetesa, gdje sam pokušao kao načelnik općine da obezbijedim određen broj senzora, međutim nije nam pošlo za rukom, nijedna apoteka nije mogla da obezbijedi senzore. Onda sam malo istraživao i vidio da apsolutno u državnoj agenciji za medicinska sredstva nije uopće na spisku lijekova koji se mogu distribuirati i medicinskih sredstava, koji se mogu distribuirati na području države Bosne i Hercegovine. Ja ovom prilikom sam došao dati podršku dobrim ljudima koji imaju dobre ideje da svi zajedno pomognemo ovoj djeci. Istog razloga napravit ćemo jednu inicijativu. Želio sam da damo podršku svi zajedno, da napravimo kvalitetnu inicijativu prema Državnoj agenciji za medicinska sredstva, da stavi na spisak, da se može nabavljati senzori u našoj državi, a pogotovo prema Federalnom ministarstvu zdravlja koje ima politiku zdravlja za sve. I drago mi je da se ova preskonferencija desila upravo na danu zdravlja, gdje trebamo dati svi svoj doprinos. Još jednom se zahvaljujem gospodinu Mirne Sojanoviću koji je inicijator ove preskonferencije i nadam se, ukoliko se svi uključimo, da ovaj problem može biti riješen za mjesec dana i da imamo osmijehe na licima i roditelja i djece koje su oboljeli od dijabetesa. A kako je biti majka djeteta oboljelog od dijabetesa? Pa, najljepše je biti majka. A biti majka dječaka oboljelog od dijabetesa je jako teško i rekla bih jako naporno, jer želite da vaše dijete živi životom kojim žive njegovi vršnjaci. Znači, želite da ima sve ono što imaju njegovi vršnjaci. Da se igra, ide u školu, da ima svoje sportske aktivnosti, a da bi sve to postigli, znači, naše djeca moraju da imaju sredstva koja im omogućavaju što bolji i što kvalitetniji život. Nabavka senzora za kontinuirano mjerenje šećera u krvi bi našoj djeci uveliko uljepšala, odnosno omogućila puno, puno kvalitetniji život, ali i spriječila eventualne komplikacije koje dijabetes sa sobom nosi. Znači, jedan takav senzor kontinuirano mjeri šećer 24 sata dnevno. Ne morate da budite dijete, ne morate da bockate dijete. Naša djeca u prosjeku se ubodu preko 5.500 puta godišnje. Znači, 10 do 15 puta dnevno. A zamislite kako je to majkama, odnosno roditeljima, koji imaju bebe koje su oboljele od dijabetesa. Malo je lakše kada se radi o odrasloj djeci, pa mogu da vam kažu kako se osjećaju, da li imaju taj osjećaj hipoglikemije, da li su smalaksali beba, ne može i ne zna da vam kaže kako se osjeća. Znači, to je nama sad spas. Takav senzor se u svijetu koristi duže od 20 godina, a mi sad zbog procedura nametnutih od strane naših ministarstava, Zavoda zdravstvenog osiguranja, nismo u mogućnosti da legalnim putem, reklo bih tako, legalnim putem nabavimo jedan takav, odnosno takve senzore za našu djecu, jer takvi senzori nisu registrovani u Bosni i Hercegovini i mi sad trenutno te senzore nabavljamo vlastitim sredstvima, a da bi nabavili senzore treba nam 240 maraka mjesečno pod uslovom da već imamo kupljene čitače. Što većina roditelja, djeca oboljela od dijabetesa, nije u stanju vlastitim sredstvima priuštiti, jer imamo jako puno roditelja koji se nalaze u stanju socijalne potrebe i nabavka takvog senzora je još jedan dodatni trošak na svu ovu muku koju mi mučimo sa djecom koja se bore sa dijabetesom. Koliko puta smo pokazali nekako svoju individualnu hrabrost kada smo istrili prst da se izmjeri nivo šećera u krvi? Zato što kao trpimo bol, ipak boli. A ne razmišljamo o tome koliko ljudi moraju dnevno dobiti uboda da bi samo izmjerili nivo šećera u krvi. Pogotovo koliko imaju intenzivnu inzulinsku terapiju, koliko još tih uboda moraju pretrpjeti.
To je otprilike 10 do 15 dnevno, kada je normalno stanje. A kada je već došlo do komplikacije, to zna iznositi 25 puta dnevno. Znamo da se to događa većinom starijima. I nekako živimo s tim. Ali razmišljamo o tome da je veći problem što od dijabetesa oboljevaju djeca, bebe. Koliko te male rukice ili ti prstići mogu otrpjeti tih dnevno 10, 15, 20, 25 uboda, u kakvom stanju se nalaze ruke tih beba, te djece. Evo i beba koje ne mogu čak niti reći u kakvom stanju se nalaze. Djece koje moraju ići u školu, spavati tokom noći, gdje je potrebno gotovo iz sata u sat, iz pola sata u sat vršiti mjerenje. Rješenje postoji. Na zapadu su to riješili prije 20 godina. Postoji senzor koji omogućava kontinuirano mjerenje stanja šećera, nivoa šećera u krvi. Krivulju koja pokazuje u kakvom stanju se nalaze dijete. U Bosni i Hercegovini još uvijek nije registrovan taj lijek. Zavod javnog zdravstva federacije daje određenu pomoć, sponzoriše davanje tih trakica koje rezultiraju tim dnevnim uvodima, koji iznose preko 5000 godišnje. Ruke djece su većinom, odnosno prstići, u crnom stanju zbog brojnih i bezbrojnih uvoda. Evo, danas na ovoj preskonferenciji, kako rekao načelnik opštine Živince, Samir Kamenjaković, na dan zdravlja iniciramo, pozivamo i apelujemo na sve političare u Bosni i Hercegovini, udruženja građana, da daju svoj doprinos da što hitnije nadležna agencija stavi na listu lijekova i registruje taj lijek i da recimo umjesto plaćanja tih trakica dodatna sredstva se još izdvoje i obezvidimo svim građanima Bosni i Hercegovini način da bez boli evidentiraju nivo šećera u krvi. I zato ova kampanja jeste za život djece bez boli, odnosno za život bez boli svih građana Bosni i Hercegovine. Ja zahvaljujem danas na prisustvu ovoj preskonferenciji načelniku Živinica Samiru Kamenjakoviću, koji je evo, svojim prisustvom pokazao da možemo zajedno djelovati u zaštiti ljudi kojima je pomoć neophodna, koji se nalaze u situaciji kada evo, država ne može niti dati mogućnost da se dobije i kupi taj lijek onima koji mogu obezbijediti novac, a većina građana nije mogućnost da obezbijedi taj novac. Ovakva podrška mora rezultirati obezbjeđenjem uslova za bolji život svih tih građana. Ja ću već na sjednici gradskog vijeća koja će se održati u četvrtak inicirati da grad Tuzla sa svoje strane odvoji dio sredstava, da idemo u vraćanje neophodnih lijekova na esencijalnu listu i da u ime grada, dakle, evo i grada Tuzla i grada Živinica, odnosno opštine Živinica, tražimo podršku svih ostalih političkih predstavnika na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini kako bi se što prije realizovala ova inicijativa i da bebama, djeci i evo, svima i starijima obezbijedimo bolje uslove života.